U prostorijama zajednice Talijana jučer je održana konstituirajuća sjednica Pulskog gradskog vijeća. Za predsjednicu gradskog parlamenta jednoglasno je izabrana Dušica Radojčić iz platforme Možemo. Da podsjetimo, platforma Možemo, SDP i nezavisna lista Filipa Zoričića formirali su koaliciju te sada čine većinu u Pulskom gradskom vijeću, dok IDS nakon dugogodišnje vladavine seli u opoziciju. Vladajući ukupno imaju 11 vijećnika. Točnije, nezavisna lista Filipa Zoričića i Možemo po 4, a SDP 3. IDS sa partnerima ih ima 8, a HDZ 2 vijećnika. Ovo, međutim, nije konačni sastav vijeća, budući da među novoizabranim vijećnicima nitko nije srpske nacionalnosti, a sukladno Ustavnom zakonu o pravima nacionalnih manjina, ona manjina čiji udio u nekom gradu ili općini prelazi 5%, u slučaju Pule to su Srbi, mora biti zastupljena u predstavničkom tijelu. Pravo da istaknu svog kandidata imaju, kao i na svim izborima, i političke stranke i nezavisne liste, ali će na tim dopunskim izborima u Puli, koji se moraju raspisati u iduća 3 mjeseca, moći glasati samo birači srpske nacionalnosti. Nakon što i manjinski vijećnik bude izabran, broj vijećnika bit će paran, 22. Nova vladajuća koalicija u Puli postigla je dogovor da prve 2 godine predsjednica vijeća bude Dušica Radojčić iz Možemo, dok će preostale 2 godine mandata preuzeti predstavnik SDP-a. Potrudit ću se da budem spona između gradonačelnika, gradskog vijeća i gradske uprave. Posebnu ću pažnju posvećivati javnosti rada gradskog vijeća te iskoristiti mogućnosti koje pruža poslovnik za uključivanje javnosti u donošenje odluka putem javnih rasprava o nacrtima akata i pozivanjem predstavnika mjesnih odbora, udruga građana, vijeća nacionalnih manjina i predstavnika druge zainteresirane javnosti na sjednice vijeća. Ovdje smo u službi građana i odluke moramo donositi u suradnji s njima. Javna uprava mora postati servis građana, a donositelji odluka odgovorni za upravljanje javnim dobrima i financijama grada. Zato ćemo koristiti sve mehanizme i alate koje gradsko vijeće kao predstavničko tijelo ima za transformaciju gradske vlasti u transparentan, odgovoran, dostupan i efikasan servis građana. Uz gradske vijećnike konstituirajućoj sjednici prisustvovali su i gradonačelnik Pule Filip Zoričić, zamjenici gradonačelnika Ivona Močenić i Bruno Černjul, te župan Istarske županije Boris Miletić.